Poštovani gledatelji, dobar vam dan. U vijestima dana pogledajte. 345 prometnih nesreća u kolovozu prošle godine, 305 u istom periodu ove. Liburnija na završnoj konferenciji predstavila 25 novih autobusa za gradski i prigradski prijevoz. Izrađuje se nacionalna strategija za poljoprivredu. Potpisan sporazum između Medicinske škole i Zadarske županije. U kolovozu prošle godine Policijska uprava Zadarska zabilježila je 345 prometnih nesreća. Kako bi ove godine kolovoz prošao mirnije i sigurnije što se prometa tiče, provodile su se pojačane aktivnosti na cestama, na kojima se najčešće događaju prometne nesreće. Policija će poduzeti puno više konkretnih mjera i više akcija upravo na cestama na kojima je zabilježen povećan broj nesreća i u vremenima kada su se iste i dogodile. 345 prometnih nesreća zabilježila je Zadarska policija u kolovozu prošle godine. U istom periodu ove godine 40 nesreća manje. Krajem srpnja, odnosno početkom kolovoza, smo najavili pojačane aktivnosti u nadzoru cestovnog prometa, posebno iz razloga što je kolovoz istaknut kao mjesto gdje se događa najveći broj nesreća i gdje se najviše stradava u tim prometnim nesrećama. Prošle godine smo u mjesecu kolovozu imali 345 prometnih nesreća. U tim nesrećama je smrtno stradalo 6 osoba, 44 osobe su zadobile teške ozljede, a 67 osoba lake tjelesne ozljede. To je bilo prošle godine i to je svakako bio razlog da ove godine poduzmemo sve što je u našoj moći da to pokušamo popraviti. I možemo sad ocijeniti da je kolovoz ove godine zaista puno bolji što se tiče stanja sigurnosti u prometu, jer smo imali 40 prometnih nesreća manje, dakle 305 prometnih nesreća. U njima je nažalost smrtno stradale dvije osobe, što je ipak puno manji broj nego prošle godine i spašavanje života bi trebao biti najveći naš cilj. Od 1. kolovoza na snazi je novi zakon o sigurnosti prometa na cestama kojim su povećane kazne za prekršaje u prometu. Svakodnevne i izvanredne pojačane vikend kontrole prometne policije, postavljanje novih kamera za nadzor prometa i brzine učinile su svoje. Vjerovatno i sigurno ima nekakve veze. Uz sve to, tu su i ovi novi uređaji nadzora brzine, kamere koje imamo uz ceste. Uz to je i možda i pomoć prevencija svih vas medija koji ste najavili takve pojačane aktivnosti i upozorili smo zajedno vozače da se moraju drugačije ponašati. I tako da, evo, kao rezultati tih nekakvih represivnih mjera možemo navesti da smo imali 2900 prekršaja evidentiranih u kolovozu, a sami broj prekršaja evidentiran nadzornim kamerama koje snimaju prije svega prekoračenja brzine je bilo 3600 takvih prekršaja. Dakle, znatan broj prekršaja, veliki posao koji smo odradili, ali ja bih rekao prije svega zajednički i policija i mediji, ali i svi sudionici u prometu. Akcije se nastavljaju prilagođene uvjetima i problematici rujna. Europski projekt nabava novih autobusa za Liburniju vrijedan gotovo 45 milijuna kuna donio je 25 novih autobusa na Zadarski autobusni kolodvor. Liburnija je predstavila 25 novih gradskih i prigradskih autobusa prema normi Euro 6 s niskom emisijom CO2 i prilagođenih osobama sa invaliditetom. Projekt je vrijedan ukupno 44,9 milijuna kuna, od čega su 30,6 milijuna kuna bespovratna EU sredstva, dok se 5,4 milijuna kuna podmiruje sredstvima iz državnog proračuna Republike Hrvatske. Autobusi su isporučeni prije ugovorenog roka i velika većina je već u prometu. Od sutra će biti i ostali dio autobusa uključen u redovite radne zadatke, a građanima i putnicima ostaje na volji uživati u vožnji ili u izgledu tih novih autobusa na našim cestama. U gradskom prometu će starost biti ispod 5 godina, sad neću to točno reći, a u prigradskom smo je smanjili za preko 10 godina, znači uglavnom ispod 10 godina, što je u prigradskom prometu izuzetan podatak za naše okvire. Konferenciji za medije prisustvovao je državni tajnik Ministarstva mora, prometa i infrastrukture Josip Bilaver. Grad Zadar i Zadarska županija mogu se kao istinski šampioni pri povlačenju sredstava pohvaliti provedbom mnogobrojnih projekata koji su uvelike izmijenili Zadar, naglasio je. Projekt je važan naravno za Liburniju, koja može
reći zbogom zastarjelom voznom parku, te iznova dijeliti svoje usluge prijevoza sa potpuno novim, ekološki prihvatljivijim i za promet sigurnijim prijevoznim sredstvima. Suvremeni vozni park doprinijet će povećanju udobnosti i dostupnosti usluge javnog prijevoza, što nam je bio cilj ovog projekta, povećanju osobne sigurnosti u javnom gradskom prometu, smanjenju troškova održavanja, što je jako važno za Liburniju, te smanjenje negativnog utjecaja na okoliš i to smanjenjem emisije stakleničkih plinova. Ukupna vrijednost projekta iznosi 45 milijuna kuna, od toga je prihvatljivo 36 milijuna kuna bespovratnih, od čega je iz EU sredstava osigurano 30,6 milijuna kuna, a iz državnog proračuna dodatnih 5,4 milijuna kuna. Cilj projekta nabave novih autobusa u Zadru bio je osigurati odgovarajuću razinu udobnosti, sigurnosti i učestalosti prijevoza građanima, poboljšati ukupnu kvalitetu usluge javnog prijevoza građanima na području grada Zadra i prigradskih jedinica lokalne samouprave, te osigurati njegovu održivost. Ja sam danas neobično sretan. Nakon 7 mjeseci ponovo smo ovdje u kolovarama na završnoj, danas završno slovo konferencije. Čuli ste i sami ovaj projekt koliko je vrijedan. Novi autobusi su nama izuzetno važni. Čuli ste da je starost autobusa u gradskom prometu bila 10 godina, u prigradskom 16 godina. Evo, s ovim mi danas osiguravamo sigurno i kvalitetniju vožnju i sigurniju vožnju, ali ono što je najvažnije, osiguravamo čistiji okoliš. Dakle, svakako je bitno da 11 njih ima rampu, da će naše osobe sa poteškoćama moći koristiti javni prevoz, posebno i stariji, dakle i oni treće dobi starosne, ali i majke sa djecom. Branko Dukić, gradonačelnik grada Zadra, naglasio je kako je projekt nabave 25 autobusa za Liburniju prvi korak u provedbi kapitalnog projekta Zadar Urban Mobility. Radi se o projektu vrijednom 15 milijuna kuna kojega je kandidirao grad Zadar zajedno sa inovativnim Zadrom kao strateški projekt kroz ITU mehanizam. Projekt je prijavljen i očekuje se da će sve procedure za potpisivanje ugovora o dodjeli EU bespovratnih sredstava završiti do kraja godine. Ovom prilikom državni tajnik Josip Bilaver najavio je obnovu 3 autobusna kolodvora u Županiji, Zadarskog, Biogradskog i Benkovačkog. Ovom prilikom direktor Liburnije Edvin Šimunov osvrnuo se na zahtjeve radnika za povećanjem plaća. Izjavu donosimo u cijelosti. O povišicama se razmatra na instancama koje o tome bi trebale donijeti odluku. To govorim iz perspektive direktora čiji je osnovni zadatak održivost i stabilnost tvrtke. A plaće, koliko god bile interesantna tema, one su dolaze kao posljedica uspješnog rada i dovoljnih financijskih sredstava koje ova tvrtka za sad nažalost nema. Ministarstvo poljoprivrede Republike Hrvatske i Svjetska banka započeli su zajedničku provedbu projekta Strategija razvoja poljoprivrede i ribarstva Republike Hrvatske. Ministarstvo je stoga poslalo pozive na preko 130.000 adresa poljoprivrednika da se uključe. Kakva je strategija Zadarske županije, pogledajte u prilogu. Poljoprivreda je neiskorišteni potencijal Hrvatske koji je konačno došao na red. Ministarstvo nastoji uključiti što veći broj ljudi, mahom poljoprivrednika, u izradu strategije, budući kako se upravo određuje sudbina ovog sektora. Naravno, i Zadarska županija uključena je u ovaj projekt. Mislim da je jako dobro da se radi široka rasprava i da se što više poljoprivrednika uključi, jer samim time će ta i strategija biti kvalitetnija. Naravno da se ne mogu sve mjere i sve želje poljoprivrednika ubaziti u tu strategiju, ali mi doista moramo odrediti što su nam prioriteti, koje kulture, koji dio sektor ili podsektor unutar poljoprivrede moramo forsirati u pojedinim dijelovima. Dakle, ne možemo staviti cijelu Hrvatsku kao jedinstveno, jer znamo da je Slavonija jedno, Dalmacija, odnosno primorski dio druge i moraju se te specifičnosti u toj strategiji valorizirati. Segarić se nada kako će biti uvažene i sugestije koje je predložila i Zadarska županija. Oni će pak aktivno sudjelovati i nastojati razvijati suprastrukturu poput Centra za edukaciju poljoprivrednika, radit će na poboljšanju navodnjavanja i slično, no ipak ima jedna stavka na kojoj treba inzistirati. Ono što nama osobito bitno je ta generacijska obnova. Naši poljoprivrednici su stari, nažalost,
a i želimo što više mladih privući u to poljoprivredno. Dakle, to mora biti ipak jedna mrkva, bi se rekli, da se ti mladi ljudi da vide perspektivu u poljoprivredi, da nam odlaze vani, a to onda doista moramo svi zajedno se uhvatiti za jedan štap, što bi se reklo, i da napraviti jako, jako dobar program. Svaki dio Hrvatske ima kulture koje su prepoznatljive za to područje. Dalmacija ima svoje izvorne na kojima valja inzistirati. Pa mislim da ne trebamo mi puno bježati od tradicionalne kulture koje mi tu i jesmo. Dakle, mi moramo se držati tradicionalnih kultura na moderan način. Dakle, moramo omogućiti profitabilnu proizvodnju pojedinice površina, moramo profitabilniji biti, to je prvo i osnovno. Moramo čuvati okoliš, dakle, mora nam biti forte ili neki će se odlučiti na ekološku poljoprivredu, ali mislim da zaštita okoliša inače je u Europskoj uniji vrlo, vrlo bitna i značajna i znamo da i klimatske promjene bitno utiču na proizvodnju. Dakle, moramo o tome bitno voditi računa i ono od najniže jedinice lokalne samouprave prema više. Segarić još naglašava kako je bitno pratiti trendove i inovacije poput digitalizacije poljoprivrede. Zgrada nekadašnjeg srednjoškolskog đačkog doma sa dvorištem i pomoćnim objektom pripašće medicinskoj školi Ante Kuzmanića. Između Zadarske županije i medicinske škole danas je potpisan ugovor o osnivanju prava građenja. Zadarska županija može se pohvaliti kako ima čak dva centra za kompetentnost. Naime, tu je titulu uz strukovnu školu Vice Vlatkovića ponijela i medicinska škola Ante Kuzmanića. Što to znači za školu? Potpunu preobrazbu od preseljenja do novih kurikuluma. U Zadarskoj županiji danas je napravljen prvi korak ka tom velikom projektu. Potpisan je ugovor o osnivanju prava građenja između Zadarske županije i medicinske škole kao nositelja prava građenja. Župan Božidar Longin rekao je kako je ovo prvi korak za jedan od najznačajnijih projekata za budućnost školstva Zadarske županije. Mi uvijek kao osnivačima škola ističemo da nam je cilj svim učenicima u županiji omogućiti što bolje i što kvalitetnije školovanje. Ono što često znam istaknuti da je ključ svakog uspjeha čovjek. I to je naša prvenstvena misija, bez obzira na sve ostalo. Ulagati u čovjeka, osobito u mlade ljude. Jer normalno da je budućnost i naše županije, a i cijele Hrvatske upravo na mladima. Kao što znate, naša medicinska škola Ante Kuzmanića je prošle godine odlukom Ministarstva znanosti i obrazovanja imenovana Centrom kompetentnosti za područje 5 županija. Mi smo jako ponosni na to. To je Istarska, Primorsko-goranska, Ličko-senjska, Karlovačka i Zadarska županija. Prostor u kojem se škola sada nalazi nije adekvatan. Ravnatelj medicinske škole, Davor Vidaković, naglasio je kako je ova škola uvijek imala partnera u Zadarskoj županiji. Naravno, kako se škola nevjerojatnom dinamikom razvijala, kako je postala najzanimljivija i škola najvećeg interesa za upis u našoj županiji, kako je postigla zaista respektabilne rezultate, među kojima ću spomenuti jedno od najvećih priznanja koje je jedna hrvatska škola od osamostaljenja doživjela, a to je da je odabrana od 70 elitnih svjetskih škola po Microsoftu u korištenju ICT tehnologija u obrazovanju. Dakle, tu smo postali vrh Hrvatske, vrh svijeta. Projektni prijedlog priprema Razvojna agencija Zadra Nova. U suradnji sa školom i partnerima, a maksimalni iznos bespovratnih sredstava po projektnom prijedlogu iznosi 30 milijuna kuna. Ravnateljica Zadre Nove, Marina Dujmović-Vuković, rekla je kako će glavne aktivnosti medicinske škole kao regionalnog centra kompetentnosti biti unapređenje postojećih i izrada novih programa rada, jačanje kapaciteta nastavnika kroz edukaciju, razvoj strukovnih programa, usavršavanja i cjeloživotnog učenja sukladno potrebama gospodarstva i tržišta rada. I mi sad pripremamo ovu dokument. A temeljna stvar je upravo bilo ovo potpisivanje ugovora o osnivanju prava građenja, tako da mi možemo sada nastaviti ubrzano sa svim potrebnim aktivnostima. Veliku prednost toj ideji daje činjenica da je nova lokacija u neposrednoj blizini glavne nastavne baze Opće bolnice Zadar, ali i zgrade poliklinike. Zadarska županija kao korisnik ugovora o dodjeli bespovratnih sredstava za projekt Pokret u veljači je potpisala ugovor ovog 30 mjeseci dugog projekta. Isti se financira iz Europskog socijalnog fonda u financijskom razdoblju 2014. do 2020. te je odobren u sklopu poziva za želi programa zapošljavanja žena.
Cilj projekta Pokret jest zaposliti žene koje imaju nižu razinu obrazovanja te one koje teže dolaze do zaposlenja. Mahom su to žene iznad 50 godina, žene sa invaliditetom, žrtve obiteljskog nasilja, azilantice i sl. Na ovaj način će im se pružiti certificirano obrazovanje za određeno deficitarno zanimanje na tržištu rada kako bi ih se osnažilo i učinilo konkurentnim za tržište rada. Zadarskoj županiji je locirano nešto više od 4 miliona i 200 tisuća kuna, od čega se znači 85% iznosa financira sredstvima Europske unije, dok je 15% osigurano iz sredstava državnog proračuna. Kroz projekt je zaposleno 20 žena, znači u srpnju ove godine, koje će pružati pomoć starim osobama u nepovoljnom položaju. Novo zaposlane žene bit će tu za čak 100 starijih osoba i osoba u nepovoljnom položaju, te im osigurati pomoć u kući. Pored usluge pružanja pomoći, krajnji korisnici dobivat će i pakete osnovnih higijenskih i kućanskih potrepština na mjesečnoj razini. Ova usluga osigurana je i za urbana i za ruralna područja županije, a povratne informacije su dobre. Korisnici su zadovoljni, puno obilazimo znači teren, gledamo kako se žene znači odnose prema korisnicima, jer je predviđeno znači kroz projekt i zapošljavanje terenskog koordinatora koji je zaposlen u Crvenom križu Zadar, i stvarno se evo na dnevnoj razini se čujemo sa ženama, također isto i zovemo krajnje korisnike da vidimo koliko su zadovoljni, ali većinom su iskreno pozitivne povratne informacije, tako da nam je zadovoljstvo raditi na ovom projektu. Uz Zadarsku županiju koja je nositelj projekta Pokret, u svojstvu partnera sudjeluju i grad Zadar, Zadarski Crveni križ, Centar za socijalnu skrb te Zavod za zapošljavanje. Sezona je za zadarske lutkare počela sredinom kolovoza. Naime, pripremaju dvije nove predstave, dok paralelno gostuju na brojnim domaćim i inozemnim festivalima. Premijera Bio jednom jedan na programu je 17. rujna. Trenutno glumci kazališta Lutaka sa redateljicom Ledom Festini Jensen rade na predstavi Bio jednom jedan, čija je predpremijera na rasporedu 15. a premijera 17. rujna. Poigrat će se na jedan vrlo lijep i kreativan način i pokazati djeci da zaista mogu sve ono što hoće. Dakle, da je kreativnost kao takva važna, da je ideja kao takva važna, i to je ono što mi u biti želimo i hoćemo pokazati ovdje u kazalištu Lutaka. To je jedna od najvažnijih stvari koje mi hoćemo podcrtati u našem radu. Sredinom studenog na daske koje život znače, lutkari će postaviti Vlak u snijegu, a u novoj godini pripremat će se novi projekti. Pripremamo predstavu Pazi što govoriš sa našim zadarskim redateljem Vinkom Radovčićem, i onda ćemo kao četvrtu, kao kraj sezone, imati predstavu naše glumice Gabriele Meštrović-Maštruko O toj Valentina. Kazalište Lutaka sudjeluje na brojnim domaćim i inozemnim festivalima, s kojih se redovito vraća s nagradama. Mi smo već bili na nekim festivalima, dva smo već odradili u ovoj sezoni, a od kojih smo polučili 3 Grand Prix-a, dakle 3 nagrade i dječjeg žirija i stručnog žirija i žirija publike. Sad se spremamo za, to je bila s Kaštankom, to je išlo, Kaštanka je bila na dva festivala, vanjska i inozemna, a sad se spremamo otvoriti naš festival PIF, znači lutkarski festival, međunarodni festival PIF u Zagrebu. Otvaramo mi sa predstavom Jako neustrašivi. U skorom periodu očekuju ih posjeti Čakovcu, Moskvi i Kijevu. U atriju Palače Cedulin prvi samostalni koncert priredio je zadarski pjevač Ivan Kugli. Od uličnog zabavljača do 3 objavljene pjesme i nagrade na festivalu u Korčuli, Ivan ostvaruje svoj san. Zadarski glazbenik Ivan Kugli sinoć je priredio prvi samostalni koncert u pratnji pjevačice Tine Lenkić. Zlato moje. Ovo je prvi moj samostalni koncert i neizmjerno sam sretan zbog njega. Prati me moja dugogodišnja prijateljica i pjevačica Tina Lenkić i kolega iz Solina koji je došao samo za ovu prigodu da nam osvira na gitari. Bilo je prekrasne domaće glazbe, nešto stranih hitova, bilo je predivno, uživali smo u publici, u večeri. Od ranog djetinjstva Ivan voli glazbu, pjeva i svira. Kreće u samostalnu karijeru i objavljuje 3 singla, pjesma Ocu, Pijem za nju i More, s kojim se ujedno predstavio na ovogodišnjem Marko Polo festivalu u Korčuli, te osvojio 3. mjesto stručnog žirija.
i njegova gošća Tina Lenkić ostvarila je uspjeh na istom festivalu. Čovjek koji svira klavijatura u mom bendu je također i moj autor pjesme i aranžmana kojeg je radio Toni Lasan. A Goran Topolovac je glazbu i tekst napisao za pjesmu Dok me ljubiš. Nastupila sam na njoj na Marco Polo Festu u Korčuli. Isto tako prekrasni dan. I... Na Korčuli je bila pjesma More, more i jako sam sretan što sam osvojio tu nagradu. Eto, prva moja nagrada u životu. Sljedeći koncert planiraju na Narodnom trgu 10. rujna. Današnji dan obilježilo je sunčano vrijeme. Detaljnije o vremenu sutra pogledajte u vremenskoj prognozi koja slijedi. Danas je prevladavalo pretežno sunčano vrijeme. Puhala je slaba i umjerena bura. Jutarnja temperatura zraka od 20 do 25, najviša dnevna od 25 do 28 Celzijevih stupnjeva. Vrijeme sutra promjenjivo s kišom, pljuskovima i grmljavinom. Puhat će jaka bura s olujnim udarima. Jutarnja temperatura zraka od 19 do 21, najviša dnevna od 21 do 23 Celzijeva stupnja. Pratili ste vijesti dana Adriatic televizije. Hvala vam na pozornosti i doviđenja.